Dobro, mislim, mi smo dirali ovaj kup, trebam reći, prije pohvaliti momke, smo tu tamo se dirali maksimalno ozbiljno i odgovorno, bez obzira na kvalitetu kluba s kojim smo igrali gore. Vidjeli smo da se puno iznenađenja se dogodilo, da su neke ekipe jedva i teško prošle. I po teškom terenu gore smo ostvarili ovaj pobjedu gdje smo momci to maksimalno odgovorno radili. Na to mi čestite. Odmorili smo neke igrače za utakmicu sa Dinamom. Ušli smo neke, ja moram reći, rizik, jer se puno se tih utakmica kroz ovaj period u kupu događalo negativnih. Međutim, kažem, opet momci su to odgovorili pozitivno i to je za pohvalu. Imali smo jedan trening sada prije poslije kupa, gdje su momci ovi koji su igrali radili regeneraciju, ovi drugi su radili neke stvari koje bi nam se morali odgoditi na utakmici i polako smo se pripremili za to. Danas opet imamo još jedan trening svi zajedno, da se probamo pripremiti, da probamo proanalizirati što možemo napraviti u Zagrebu i da odigramo što bolju utakmicu. Možemo svi stati za toga da smo probali svugdje odigrati maksimalno odgovorno, maksimalno napadački, hajdučki. Nekim utakmicama nismo uspjeli, nekim utakmicama smo uspjeli. Znači, od svih utakmica, kažem, od ove lige UEFA i do naših utakmica u domaćem prvenstvu su probali ostvariti igru koja nam je donosila i šanse. Mislim da smo tim nakanama i uspijevali. Na nekima nismo, nažalost, smo izgubili dvije utakmice vani od Lokomotive i Rijeke i to je to. Iskustvo se stiče pomalo, ne može se iskustvo steći kroz jednu utakmicu, a činjenica je da smo neiskusna momčad, da zbog tih stvari nam se događaju, ja bih rekao, neki padovi u igri, jer jednostavno mladi momci se ne znaju dozirati kroz samu utakmicu i kroz samu igru, pa dolazi do nekih padova. Mislim da to je za mladu momčad normalno, meni je normalno, nekome nije, a sad ja znam šta radim i znam šta hoću. Mi smo odigrali, imam jednu utakmicu manje kući nego gostima i to je znači podatak koji mene kao trenera interesira. Znam da smo doma odigrali, imamo 4 utakmice, 3 pobjede, 1 remi pod Osijek, kako smo izgubili zadnju minutu utakmicu. Sigurno smo igrali utakmicu više doma da možda imali još 3 boda više. Onda bili vjerojatno još bliže Dinamo. Dinamo odigrao mjesečini kući 6 utakmica, Kontović ovu sa Lokomotivom, gdje je on igrao de facto na domaćem terenu. Ja mislim da je to tako, ne znam li je to istina. Tako da, mislim, milion tih faktora je odlučivalo ovim drugim stvarima. Ja opet ne bih želio da se Hajduk treba boriti za prvo mjesto i da moramo biti prvi. Trebamo raditi što više možemo. Znamo za kakvim smo ciljevima krenuli kad smo počeli prvenstvo. I ti ciljevi nas trebaju držati. A da želimo pobijediti svakoga, to je sigurno, da ćemo sutra ostaviti srce na terenu, to hoćemo. Da sutra možemo i pobijediti, možemo izgubiti, mislim, sve je normalno. Sad se mora vratiti malo na maloga Bašća, gdje smo ga vratili gore sa te selekcije gore. Imali smo 2 povrijeđena igrača, gdje se Caktaš žalio na bolove u leđima, Benson se žalio na povrede u preponama. Imamo još 2-3 rovita igrača. Jednostavno smo mi, ajmo reći, malo sa Vukom našim izgubili tu hitrost i brzinu prema naprijed. Mali Baša je tu ekstra talentiran u tome dijelu i Bog mi da tu ogromnu brzinu. Kapetan je te kadetske reprezentacije U17 koji vodi Ivan Gudelj. Ja se s Ivanom čuvam, porazgovarao sam sa Harijem, svi su odgovorili pozitivno. Ja sam ga trenirao neko vrijeme dok je bio dok sam bio juniorima. Momak je izvredan i mislim da ga možemo koristiti. E sad, to je ono sada, kako ćemo sada, na koji ćemo način dati u Maksimiru, to ćemo se još dogovoriti sa momcima. Ne bi sada danas govorio ništa o tom dijelu, prvo moram vidjeti s kim uopće možemo igrati. Definitivno nema Jozinovića, definitivno nema Ozobića, Maglice, Andrijaševića. Znači, to su igrači koji su sigurno van stroja. Sve ovi drugi su na dispoziciji. Giga je nama cijelo vrijeme, dok je Vuka bio iza špica, sad je tu taj prvi špic koji ima neke posebne uloge. Mislim, čini se kad igramo kući vani da Giga definitivno nije isti igrač, ali da on definitivno u svome kroz svoje treniranje, naporan rad, s obzirom da nije odradio te cijele pripreme ni na Kupresu, ni u Njemačkoj, da je kroz maksimalan rad došao u situaciju da nam je postao jedan od naših glavnih igrača, što činjenica je sa svojim i sposobnostima, ovoj mladosti da zadrži loptu, da odigra, tako da je Giga naš jedan od glavnih kotačića u našoj igri i nadam se da će produžiti i dalje svakim radom i da će nastaviti igrati u ovome ritmu. U Milanu smo imali penal, imali smo jednu sigurnost koja nam se pojavila na početku i gdje je ta mlada momčad osjetila sigurnost i želju da nešto napravi.
lopta je takva da uvijek kaže na kraju vrati onima koji su prema njoj ok, koji je treniraju, maze, paze i ovaj, koji se kroz te treninge i druge stvari daju maksimalno. Ja opet mogu reći da je ova ekipa izvanredno trenira. Mi nemamo nikakvih problema sa ponašanjem igrača, nemamo nikakvih problema u svačionici, van svačionice, sa izlazima vanka, pijancima i drugim stvarima, tako da je, mislim da je ova mlada momčad je stvarno stiče toga dijela karakterna, odgovorna i radi. I na kraju će sigurno naplati svoj trud i rad. I to ću reći sada, imamo tu dva igrača, naša, od kad smo došli tu, naš, ja i Šepa i ova ekipa koja radi, da smo napravili tu, uz hvala Bogu, kada sam napravio ja Radošića igrača, ili ove druge, ni Bašića, škola je to proizvela, napravila, mi smo to doveli u neki sklad da mogu igrat. Znači ima Ali Sabašo koji je produkt rada škole, Harija, Vučka i ekipe koja je radila prije s njim, tako i Mali Zujo isto gdje je radio, dole sa mlađim kategorijama od Borisa pa nadalje. Tako i maloga Milića ne spominjemo, mali Milić koji se toliko nametnio, iako je on već ima isto godina ko Zujo, ali izuzetno dobro odigrava, ne znam kako vi to gledate, čitam te novine, izvanredno dobro odigrava sve utakmice, sam s njim izuzetno zadovoljan. Znači to su već određeni pomaci u tome dijelu sfere da imamo standardne igrače. Nama je sada protiv Belupa dva naša srednja vezna igrača, znači dva najodgovornija mjesta u ekipi držali su nam Radošević i Milić, 32-33 godine, Vuga sam 37. Kad govorimo o iskustvu, to je sigurno jedan veliki pokazatelj na koga se oslanjamo i koji nam je put, tako i mali Bašo sa svojim kvalitetama. Ne treba reći da smo uzeli sada Bašo ovaj put zbog njegovih sposobnosti, da imamo tamo i Kušetu, Pašalića, da imamo tamo još Mujana uz te generacije 95. Neću govoriti 96. da imamo još 2-3 super talentirana momka i mislim da Hajduk ima jednu ogromnu perspektivu da u tome dijelu napravi super dobru momčad. Netko će sigurno voditi računa o Samiru, mislim da bilo bi glupo reći da je sami, svi znamo da je Samir njihov glavni igrač, da je sve niti igre kvalitetne prema naprijed vodi on i da ćemo posebno pažnju brata njega sigurno hoćemo, ali opet kažem nismo ništa još definirali s obzirom na današnji trening kakve ćemo uloge tu raditi. Rekao sam tu već da idemo igrati hajdučku mušku tvrdu utakmicu gdje ćemo pokazati ono što smo do sad radili. Fali nam igrača, imamo milijun problema, alibija kojima ne želimo uopće ni govoriti. Želimo otići u Zagreb, odigrati jednu hajdučku utakmicu, pokušati stvariti što bolji rezultat za nas i mislim da je to i svrha nogometa, da ljudi na kraju vide nogomet, vide golove, da nas se tribine polako popunjavaju s ljudima koji dođu nešto vidjeti. Znači angažiranost, angažman, šanse, udarce i ono što drži nogomet lijepim. Činjenica da Dinamo ima svoje probleme i mi se uopće ne želimo dirati njihove probleme, želim da svoje probleme riješe na najbolji mogući način. Posebne motivacije za ove utakmice uvijek u prvenstvu. Dinamo i Hajduk mislim da to ne treba, tu trener ne treba puno ni govoriti, da je to uvijek maksimalan naboj, maksimalna odgovornost igrača i želja za pobjedom. Tako da će biti i ova utakmica sigurno isti naboj. A kažem već, mi ćemo pokušati ostvariti svoje i te taktičke zamisli da ih predočimo gore na utakmicu i da probamo odraditi što više može. Mi se uzeli trošiti riječi. Dinamo ima dvije momčadi, vrhunski momčadi. Mislim da kad bi podijelili popola na sve te stvari koje imaju i kako su organizirani gore i sa moći plaćanja i drugih stvari, čini se da je to veliki klub. Mislim, sad spominja Simunića i njegove kvalitete gdje sada igra briljantno i u Dinamo i u reprezentaciji, Tonela koji je sigurno kvaliteta, Vida koji je super kvalitetan igrač. U napadu imamo tu i Čopa, našega Bečera, Krstanovića, tri špica imaju sa rukavinom tu još sto svi vrhunski igrači koji u svakom slučaju da su u nas, nama bi super dobro došli. A ovo sam stvarno zadnji pitanje. Čačić, da li sutra po 9. rođendan? Sretan rođendan gospodinu Čačiću i mogu reći samo reći jednu riječ o njemu. Zadivio me svojim nekim nastupima i mislim da je što tiče mene i moga razmišljanja na pravom putu i želim mu svu sreću.